História é ovo. Tada, taratata. Dobranocima, danas recenziramo Miš, Marvel Scorpion M703 duplove. Ovo je bežični miš, ali ne klasičan miš, nego miš koji se drži okomito. Znači, miš lijepo držite okomito. Na početku vam treba malo da se priviknete, ali kad se priviknete, bit će vam bolje nego klasičan miš. Bit će bolje za igrice, mislim, ono, ljepše je s njima upravljati s nekim oružjem ili tako dok igrate, na primjer, PUBG ili neke pucačine ili slične igre, ali i za surfanje. Druga stvar, bežični je tak da, evo, možete ga koristiti iz raznih daljina, ne trebate kabel. Evo, ja se znam spojiti kompjuter na TV i lijepo gledam iz trosjeda, surfam i tako, ono, znam i igrice igrati iz trosjeda, sve iz trosjeda. Ima miš bežični i bežičnu tipkovnicu. Miš je plastičan, dakle, cijeli je plastičan. Ispod imate svjetlo, i tu svjetlo plavo, ali ovaj dio cijeli je lijepo gumirani. Znači, nije čista plastika, nego lijepo nagumirano da lijepo, ono, sjedi u ruci. Znači, imamo dvije klasične tipke, zamijenjeni DPI-a koji ide do 2500, kružić. Tu su još dvije tipke za gejmere. Od ispod imamo tipku off, znači ugašeni, on radi, a ovo da i radi i svijetli ovo sa strane. A tu, šta je to? Nema miš bateriju, nego ga možete puniti preko USB-a sa kablom ovim. I na kraju, cijena. Ja sam ga platio 120 kuna, znači miš, kabel, onaj dio što se zašteka u USB. I to je to. Jeftin, dobar miš za 120 kuna, bežični. Pozdrav, vidimo se.